U jednom malom selu, gdje su se dimnjaci pušili od radosti, živjela su 3 praščića, čiji su izbori gradnje odredili ne samo njihove domove, već i sudbinu čitavog sela. Kada se pojavio Vuk graditelj, koji je htio srušiti sve što su izgradili, praščići su morali udružiti snage kako bi spasili svoje domove. Slijedite ovu priču i saznajte kako su hrabrost, kreativnost i suradnja pretvorili neprijatelja u prijatelja. Praščići, Luka, Mara i Pajo, živjeli su u selu gdje je svaka kuća bila drugačija. Luka, najstariji, gradio je kuće od cigle. Samo čvrsti zidovi mogu zaštititi obitelj, govorio je. Mara, srednja, voljela je kreativnost. Njezine kuće bile su od recikliranog drveta i stakla. Lijepo mora biti i korisno, smijala bi se. Pajo, najmlađi, gradio je brzo i jeftino. Njegove kuće bile su od plastičnih boca i starih guma. Bitno je da imam više vremena za igru. Ali jednog dana u selo je došao Vuk graditelj, visok i strog, s crtežima savršenih zgrada u ruci. Razrušit ću sve vaše kuće, rekao je. Ovo selo treba reda i savršenih linija. Vuk je prvo krenuo na Lukinu kuću od cigle. Ova kuća je čvrsta, ali nema dušu, rekao je i počeo je rušiti čekićem. Luka je pobjegao kroz stražnja vrata, a Vuk je ostavio poruku: savršenstvo ili ništa. Mara i Pajo požurili su pomoći. Zašto on to radi? Pitao se Pajo. Jer vjeruje da samo njegov način gradnje vrijedi, rekla je Mara. Ali mi možemo promijeniti njegovo mišljenje. Vuk je zatim krenuo na Marinu kuću od recikliranog drveta. Ova kuća je kreativna, ali nedostaje joj struktura, rekao je i počeo je rasturati viljuškom. Mara je čula buku i pojurila prema kontrolnoj ploči solarnih panela. Ako želiš red, evo ti reda, rekla je i aktivirala sustav koji je upalio svjetla u obliku spirala. Vuk je zastenjao od iznenađenja. Što je ovo? To nije u skladu s pravilima. Pravila su za one koji ne znaju maštati. Odvratila je Mara dok je Vuk bježao zbunjen svjetlima koja su ga pratila poput duhova. Pajina kuća od plastike bila je sljedeća. Ovo je smeće, rekao je Vuk i počeo je rasturati rukama. Ali Pajo je imao plan. U kući su bile skriveni zračni jastuci koje je napravio od starih biciklističkih guma. Kada je Vuk udario, kuća se napuhala poput balona i odbila ga. Ha! Moja igračkarija mi je spasila kuću. Nasmijao se Pajo dok se Vuk kotrljao niz brežuljak. Nakon nekoliko dana od Vukova posjeta kroz razgovor sa sovom mudricom, praščići su otkrili da Vuk živi u usamljenom dvorcu od stakla i čelika, gdje su sve stolice bile poravnate milimetarski, a zidovi bez jedne slike. Njegov dom je savršen, ali prazan, rekla je Mara. Možda je usamljen i ljut jer nitko ne cijeni njegov rad. Odlučili su posjetiti Vuka. Zašto uništavaš naše domove? Upitao je Luka. Vuk je slegnuo ramenima. Jer nitko ne shvaća važnost savršenstva. Moj dom je savršen, ali osjećam se sam. Praščići su predložili nevjerojatnu ideju. Izgradit će zajedničku zelenu zajednicu koja kombinira sve njihove stilove. Ali nisu htjeli raditi samo njih 4. Pozvali su cijelu šumu da im se pridruži. Prvi korak. Poziv u šumu. Mara je napravila letke od recikliranog papira, a Pajo ih je raznio po šumi. Dođite i pomozite nam izgraditi novo selo, pisalo je na letcima. Ubrzo su se počeli okupljati šumski stanovnici. Vjeverica Lina donijela je orahe i koru za izolaciju. Dabar Bruno pomogao je kopati temelje.
Pčele su donijele vosak za pečate i ljepilo. Ptice su donosile grančice i lišće za ukrase. Drugi korak. Podjela poslova. Svako je dobio zadatak prema svojim sposobnostima. Luka je vodio tim za temelje, učeći druge kako pravilno slagati cigle. Mara je dizajnirala solarnu energiju i vrtove, dok su je pčele pomagale oprašivati cvijeće. Pajo je organizirao igralište od recikliranih materijala, a medvjedići su mu pomagali nositi gume i plastiku. Vuk, graditelj, je preuzeo ulogu nadzornika, osiguravajući da sve bude precizno i sigurno. Treći korak. Izgradnja zajedničkog doma. Kuća je rasla dan za danom. Prvi kat bio je od cigle, čvrst i siguran, s velikim prozorima koje je dizajnirala Mara. Drugi kat bio je igralište s toboganima od plastičnih boca i ljuljačkama od guma. Treći kat bio je od recikliranog drveta, s krovom punim solarnih panela i cvijeća. Četvrti korak. Zajednička dvorana. U središtu zajednice izgradili su veliku dvoranu za okupljanje. Zidovi su bili oslikani pričama iz šume, a strop je bio prekriven svjetlećim zvijezdama koje su ptice donijele. Kada je zajednica bila gotova, svi su se okupili da proslave. Vuk, graditelj, koji je sada bio samo Vuk, stajao je na sredini i rekao: Naučio sam da savršenstvo nije u savršenim linijama, već u ljubavi i raznolikosti. Zajedništvo i suradnja čine svijet ljepšim mjestom. Svako ima nešto vrijedno za ponuditi, bez obzira na veličinu ili sposobnosti. Razumijevanje može pretvoriti neprijatelje u prijatelje.